Podno kule od kamena do jezera umodrena, pisme ti se ispivaše da si ponos lipe naše. Danas je utorak 22. ožujka 2022. godine. Točno prije 30 godina na današnji datum, znači 22. ožujka 1992. godine, na gradskom stadionu Gospin Dolac odigrana je prva nogometna službena povijesna utakmica u Imotskom. Naime, nogometni klub koji je godinu dana prije osnova, nogometni klub Imotski, a osnovan je 31. ožujka 1991. godine na onaj krvavi Uskrs, odigrao je, rekao smo, svoju službenu utakmicu na svome stadionu. Do tada Imotski nije imao svoju nogometno igralište i Gospin Dolac je bio mjesto poprišta te službene utakmice. Utakmica je odigrana protiv nogometnog kluba Mladost iz Koprivna u okviru ondašnje lige koji je organizirao Splitski nogometni savez. Rezultat je bio 5-1 za nogometni klub Imotski. Te iste sezone, bez iti jednog poraza, osvojili smo prvo mjesto i plasirali se u viši rang. Dvostruki strelac, a ujedno zapravo i strelac prvog službenog pogotka za nogometni klub Imotski, bio je Miljenko Nenadić, naš prijatelj iz Posušja, koji je igrao za nas i eto, nažalost, poginuo je 21.6.1993. godine u obrani domovine. Još jedan prvotimac je zabio gol i bio jedan od najboljih igrača na toj utakmici, bio Joško Novović Tuta, koji je dao također svoj mladi život za obranu domovine u Dubrovniku 1992. godine 10. rujna. Evo sada, 30 godina nakon tog događaja povijesnog, pričamo sa onim igračima koji su tada na toj utakmici nosili dres nogometnog kluba Imotski. Poslušajte. Slavene, na današnji dan prije 30 godina i ja i ti smo ovdje odigrali jednu utakmicu koja je sigurno povijesna. Riječ je o utakmici, prvoj utakmici nogometnog kluba u Imotskom. A to je nogometni klub koji je osnovan, sjećaš se ti vrlo dobro kao i ja, na krvavi Uskrs 1991. godine kada je poginuo Josip Jović. Tada nije bilo natjecanja, pa smo, evo, nakon koliko, skoro blizu godinu dana zaigrali prvu službenu utakmicu Mladosti iz Koprivna, 5-1. Ja se sjećam si ti bio ovdje takav naboj da je bilo gledatelja iz svih područja Imotske krajine. Dobili smo 5-1, međutim, sami ambijent, sami način, pa sama činjenica da je prvi put Imotski zaigrao na svom terenu, ovdje je zaista bilo nešto neponovljivo. Sjećaš se toga? Pa sjećam se, odmah ću reći da je prvi gol za prvoj utakmici za NK Imotski postigao je pokojni Miljenko Nenadić, koji je kasnije u tim ratnim događanjima u ratu stradao u nebojišnici u Bosni i Hercegovini, vjerojatno gore. To se zovu Sovička vrata gore, oni koji to prate malo bolje znaju gdje je to bilo, protiv muslimana. Ja. I kasnije je njegov brat nastavio tu tradiciju, inače nekoliko igrača, 10 igrača iz Posušja, jer se gore nije igralo i oni su nama dobro došli i bili su s nama u sljedećim godinama. Ne te godine, nego kasnije, 93. i 4. godine i tako. Ali šta, o čemu se radilo? Mi smo ovdje igrali to ljeto, 90. 91. na travnjaku koji je bio, mislim, tada u jedinstveni u Imotskoj krajini, a i u Dalmaciji šire, jer znam da je se postavila trava iz Vojvodine dovezena i tako. Ako treba reći i to da je u Benkovcu tada napravljen travnjak i navodno stručnjak iz tamo Vojvodine, Zvijezde, kome je održava igrališta i postavio taj travnjak. Ali ni to nije bilo odrađeno profesionalno i kako treba, nego je se jednostavno travnjak stavio na nasip bez drenaže, bez nagiba i zamišljeno je bilo da se samo igralište postavi kao ploča gdje bi se ona i voda odsjeđivala na jug. Kasnije je bilo rađeno igralište na drugi način, dorada i tako to. Ali šta je meni najviše što sam se sjetio, evo sada kad smo počeli pričati o tome, da kad smo silazili sa
slačionica koje uopće nisu ni bile slačionice, nego su dobrovoljnim radom Čorbe, Marka, Medvidovića, još neki ljudi, da ne bi sa nekoga i čate i tako, da ne bi izostavio. Ti WC-i koji su bili planirani za tribine su pregrađeni sa gips tablama i onda su poslužile kao slačionice za gostujuću domaću ekipu, za suca i tako. A prvi predsjednik pokojni Kris je bio tu, da, tu kad smo počeli natjecanje. Jer treba reći jednu stvar, tada je bila agresija na Hrvatsku, tu jesen pada Vukovar, dolaze ta međunarodne snage, primirje je i ona igra se i Hrvatsko prvenstvo prvi put u skraćenom obliku, formira se prva liga sa Šibenikom, Varteksom, Zadrom i igra se dvokružno u roku od mjesec dana, dva, to je treći, četvrti, peti mjesec, Hajduk je bio prvak tada i nije se moglo igrati u svim gradovima, bile su još te zabrane i tako. Da, ali ono što tebe ali ono što se meni urezalo, da nismo uopće silazili tamo gdje je sad silaz, jer tada nije ni bilo ni planirano to da se s tribine salazi na igralište, nego smo išli okolo. A znam da su i skale ondje bile za silaziti na igralište, jer to nije bilo još sve završeno, jer je planirano da se neke slačionice ili nešto radi tamo na istoku i to je tada tako, dok je vođeno, to tako bilo. Utakmice s vama, sjećaš se, ja sam igra zadnjega, pa to je bilo... A je, vrhunski strateg i stručnjak Marijan Mrković je odredio da Braco kao iskusan... Ti si igra lijevo krilo, tako? Ja sam bio rupa za ona... Katica za sve, od livog halfa, livog beka, livog glavu, srednjeg veznog, zadnjeg veznog, a u biti Marija je mene stavio uvijek na osmicu, igra sam osmicu desnog veznog i ono dok bi ima snage, on me držao u igri. Ali priznaj, kad ne bi ima... igralo je se, ali je bilo to, evo čujem da je bio i radio prijenos, bilo je tu, očekivalo je se dosta, ali... Mislim da je se ipak primjećiva nekakav poremeća. Na sigurno, rat je bio sigurno. Da to nije bilo baš skroz baš prirodno, ona, jer očekivalo se šta će biti. Još je to je, mislim, 92. godina. 92. godina, rat buktio sigurno, je. Da nije bilo... A od osnivanja kluba do prve utakmice je prošlo godinu i pol dana, najmanje. Da se... E, prije toga sam počeo, ona, da smo tu... Popriko stavili branke, ono 90. 91. kad je stavljan travnjak i onda bi igrali tu i čekali kad će početi baš klub sa svojim natjecanjem i da to bude zapravo. A inače, ono, cijelo ljeto pred, sićaš se da smo pred pokojni Mrđaja još bio živ, ono bio je Zdravko Lozo i dolazio pokojni Ante Rogaš, sićam se njega, onaj Slobo Aračić i mislim ovo što je igralo mali nogomet na Partizanu dolje. Sve onaj, je došlo vamo, tako je. A sad da se samo ja malo vratim tu, kako je to bi izgledalo prije, nego je se uopće počeo igrati nogomet sa klubom u Imotskom i na stadionu. To su bile puste pasije nedjelje u gradu. Nikoga nigdje nije bilo, ti nisi zna gdje ćeš. I ljudi su svi išli, Zmijavci, Runovići, Proležac i tako dalje. I meni je i dan danas žao što se nije realizirala ta ideja da kad se počeo tim radnim akcijama pokojni Sule Morstačić u Gaju da se napravi to igralište, to je trebalo ići u realizaciju negdje 60. godina, valjda, kad se ovdje i Partizan, taj košarkaški i onaj dolje napravio. Ali je to stalo, ja ne znam zašto. Ali bilo je entuzijazma i ljudi su htjeli to tamo napraviti. A i danas mislim da je velika šteta što tamo uopće nema makar pomoćnog igrališta. Jer ljudi kad su ovdje vidjeli ovaj dolac i rekli su to je super, sve je to super. Sjećam se, unovinan sam pisao intervjuje sa Rinaldom Valentinijem iz Argentine. Papini rođakon i on je rekao, ma to je super, sve super. On je prekrasan stadion i to sve, ali mislim da mikroklimatski uvjeti, inače uvjeti ti koji bi se danas tražili da se radi tu igralište, ne bi prošli, jer asocijacija je odmah na Maslinički most koji je zatvoren. Velika je bura, vjetrovi su tu i znači da bi bilo veliko pitanje da li uopće tu ovdje raditi igralište. On navodno je među ljepšima na svijetu, 3-4, ali... Ima taj veliki nedostatak. Nije nezavršen. Infrastruktura oko stadiona nije dobra za recimo viši rang natjecanja. Kad bi se je svijetlo igralište, reflektori i tako, treba pristup gostujući navijačima, posebna tribina, treba za vatrogasce, treba za, kako se zove, prvu pomoć. Treba tu, mislim, da nekako
Možda bi se tek moglo sad za taj niži rang drugu ligu nekako osposobiti da to bude. Ali o tom potom, to nije sad tema, tema je prva utakmica. Mislim, dobro smo odigrali i dok sam bio u igru imali smo te pametne lopte koje su tražile naše su igrače, stavljali šanse, ali i bila je dobra i realizacija i koliko smo dobili, 3-4-5-0. Ali sva sljedeća gostovanja su opet bila priča za sebe. Sjećaš se ko smije mi faulirat u Otoku. Tako je, Otoku je. I imali smo izvanredna centarfora Juru Pavića koji je bio završio Hajduka i talent je bio, sad je u Kanadi. Nisi treba ništa nego samo uzeti loptu i pogoditi ga. Čak i škarama i glavom, nadava je se golova bio. Stvarno je bio, za razliku od brata Ivice Pavića koji je isto igrao. Nije to utakmicu, on tek poslije iz mračaja došao kod nas igra. To je to. Evo, to je zapravo... Moraš se siti Plije koji je bio odličan, Skeje, Činte. Opet je to bila grupa igrača koja nije bila trenutno u nekim klubovima zauzeta. Recimo, oni su poslije došli i Vedran Raos i Pavić i šta, da se, ali onaj sastav naš što je bio, to je bio naš Isam Činta, Pickarić. Bio je dobar sastav, pusti ti sastav. Bio si ti na zadnjemu, ko je s tobom hal bio, ne mogu se sve sjetiti. Bio je Tane s menom. Tane, onda ima si malo Kukija na desnom krilu, ja sam bio osmica, devetka Pavić. Desetka pokojni Tutana je pomaga, tako vrlo, sićaš se u prugovu utakmice što je dobio ne, on tamo na onom pijesku, pa Mladost Koprivno, kad smo gađali loptu kamenja, evo to je danas ona. Suvereno smo osvojili ligu, bili smo prvi tako i onda dolazi Hajduk da nas časti sa svojim pristupom hrvatski prvak, Stanko Poklepović, Ivan Buljan, večera je bila u hotelu, ovdje je bilo 3000 ljudi, cijela Hercegovina je došla tu, tamo je bio rat, bila je harmonika na tribinama i ona ekipa... Ali dobro, uvijek je naboj bio rata, okay. tako da nije... Nekoliko smo vremena dobro s njima parirali dok nismo pali sa snagom, ali to igra i Erceg i Balajić. Pa nećemo sad govoriti o Hajduku i nama, i ali tako, sve u svemu. I onda je došlo poslije do popunjavanja ekipe sa ovim... Da, to je sad, to je već druga sezona, to je već županijska liga, ali ovo je bila peta liga koja nas je plasirala u taj viši rang. Evo, još moja jedna osobna, šta je meni značio NK Imotski, značilo mi je to da sam htio, kad sam završio školu, mogao sam ići predavati negdje u školu srednju. I kod me meni kuće da čeka me poziv da iđe na Vis raditi u školu. Ja kažem, ja znam odmah kod je na Vis nema igre, nema nogometa. Ja iskreno kažem, ja sam živio da igram za Imotski, tada sam imao 29-30 godina, da odigram još koliko mogu. Sad koliko je bilo uspješno. Da, to nećemo pričati, ali evo, zapravo Slaveni je zato što je njegov... Da sam se podredio igranju za novi klub NK Imotski. Da, sigurno. Slaveni je zapravo otišao malo i preširoko, ali vrlo korisno zapravo da kaže na kraju evo ove priče o prvoj utakmici, da smo imali kostur, imali smo glavu i rep i da je ostala ta ekipa, da je bilo i stručnog rada i da je bio pomoćni teren kojim Stig govorio, to Imotskom je nesušno, to potreba je to velika, sigurno da bi na jedan način bilo daleko bolje. No ono što želim ja kao sudionik to kazati, Imotski je tada živio, ono što je najvažnije je dobio svoj stadion. On takav kakav je, traži sigurno ovdje zahvate, ali ja se nadam da će to kad tad biti. Evo, kažeš Slaven, završao. Ma ne, ja kažem samo šta je se poslije dogodilo. A to, mislim, već je to taj preduvjet, da uopće se ovdje može igrati druga liga. Bio je NK Imotski u četvrtoj ligi, koji je ustupio svoje mjesto i stadion drugoligašu, Imotska Krajina tada, i 17 godina je bio dobar drugoligaš. Je tako? Od 2000. do prije 3-4 godine, šta ja znam, nemam pojma. Negdje 16-17 godina. Bio je u drugoj ligi stalno. I sad kad spomeneš jedan Šibenik, on je stalno prvoligaš, ali Imotski nije bio tada slabiji od Šibenika, niti joj ima manji potencijal. Ni loši u školu, niti ona... Pa ni loši u školu, pa ni loši igrača, ne možemo ukazati. I vidi se danas po 4-5 igrača, od Majstorovića, Jakića... Da, tako je. Daj, pomozi mi, još imaš neki... Koji danas igraju u prvoligaškim klubovima. Da, i to u Bundesligi igraju, tako je. Ma da, to sigurno, evo, i radi se i danas i... Dok samo je... malo, još je... Pasije nedjelje, dosadne, u Imotsku su bile nešto što sam ja zapamtio u osmom razredu, prvom gimnaziju, drugom, trećem i četvrtom.
jer nisam imao gdje provesti nedjelju, niti je bilo nogometnog kluba. Bio, i onda smo svi išli i tako, u Runoviće sa onom autobusom u dva Bože sata, vraćali se sve da bi igrali nogomet. A kako danas imaju uvjete, sigurno će nogometni klub imati ostati dalje. Top.